Mirno Jana Ražanj, Jonjca, tak se fino spjeko, milina za gledat, a kamali za jest. Došao men susjed, veli, uf, što s ga dobro spjeko, mogo bi da men dat malo griza, a? Reko, može susjed, ušu ja s kuhom u griza, reko, na, evo već 5 dana ga nema k meni.